Gradski vrt svim ljubiteljima nogometa u Hrvatskoj ostaće u lijepom sjećanju. Stadion je to koji prima 18.000 gledatelja, a na njemu je svoje utakmice ponekad igrala i hrvatska nogometna reprezentacija. Ovaj stadion u početcima svoje izgradnje izgledao je obećavajuće, no do njegove konačne izgradnje sa natkrivenim tribinama nikada nije došlo. No, i unatoč tome, ovo je i dan danas jedan od najvećih stadiona u Hrvatskoj. Svima je poznato da Osijek u 2022. godini seli na Pampas, pa će tako Gradski vrt u budućnosti koristiti atletičari uz male preinake stadiona. U nastavku vam prenosimo jedan zanimljiv članak s portala Gradonačelnik.hr. Namijenili smo u proračunu 15 milijuna kuna za rekonstrukciju starog stadiona, najavio je gradonačelnik Ivan Radić. Za nedavnog predstavljanja proračuna grada Osijeka za 2022. godinu, gradonačelnik Ivan Radić najavio je kako su za provođenje programa u sportu osigurana sredstva u iznosu od 40,6 milijuna kuna. Dodatna će ulaganja u idućem razdoblju u sportsku infrastrukturu dosegnuti 33 milijuna kuna, pri čemu je planirana i temeljita rekonstrukcija kupališta Copacabana, ali i stadiona Gradski vrt. Za stari je nogometni hram predviđeno 15 milijuna kuna, a obnova počinje nakon završetka gradnje novog stadiona NK Osijeka. Kako tijek izgradnje tog stadiona ulazi u finalnu fazu, preseljenje se očekuje na proljeće 2022. godine. Razmišljamo unaprijed o sportskoj budućnosti, pa tako i o stadionu Gradski vrt. NK Osijek uskoro će se preseliti na Pampas s obzirom na to da gradnja novog stadiona ide u željenom smjeru. Ono što je bila obaveza grada Osijeka u okviru tog projekta, to smo i ispunili, a to je gradnja sjevernog nastavka Kanižlićeve ulice. Namijenili smo u proračunu 15 milijuna kuna za rekonstrukciju starog stadiona za koji znamo da nije baš u najboljem stanju, rekao je Radić za Glas Slavonije, te je s medijima podijelio informaciju kako je razgovor sa strukom pokazao da je zapadna tribina opasnost za gledatelje, ali i prolaznike, pa je izvjesno kako će se morati rušiti. Ostatak stadiona želimo prenamijeniti za potrebe atletskog sporta. Imamo naš atletski klub Žito koji daje odlične rezultate, a ovako može dobiti još bolje uvjete. Zbog tih razloga želimo postići da Osijek, kao što će nakon rekonstrukcije Copacabane i uređenja bazena infrastrukturno udovoljiti vodenim sportovima i u atletskim sportovima ima uvjete dostojne 4. rada po veličini u Republici Hrvatskoj. Povijest i rezultati osječke atletike doista su na njihovoj strani. Atletski klub Slavonija osnovan je 1962. godine, koji je čak 12 puta proglašen najboljim sportskim kolektivom u Osječko-baranjskoj županiji. Pohvalit će se kako je to najviše od svih sportskih klubova u županiji. O gradskom se vrtu manje više sve zna, ali evo nešto iz dostupnih podataka. Svoj današnji oblik stadion počeo dobivati 1977. godine. Tada su bjeloplavi nogometaši osigurali ulazak u prvu Jugoslavensku ligu, a zato što se i za susrete nižeg stupnja natjecanja tražila ulaznica više, grad Osijek dao je podršku i krenuo je u izgradnju novog stadiona na mjestu postojećeg. Zapravo može se reći da su istočna i donja zapadna tribina doživjele svojevrsnu rekonstrukciju, a iako je bila predviđena gradnja 3 velikih tribina, izgrađena je samo jedna, zapadna, i u takvom je obliku i stanju stadion otvoren 1980. godine. Takav nedovršen ostao je do danas. U jesen 2012. objavljeno je novo idejno rješenje nedovršenog stadiona, koje je predviđalo novi stadion za 15.000 gledatelja, no ostalo je na tome, kao i više puta dotad. Kamen se ponovno počeo kotrljati onog trenutka kad je konkretizirano pitanje vlasničkih odnosa nad nogometnim klubom i kada su novi investitori 2018. počeli s gradnjom novog stadiona na prostoru Pampasa. Svi se vesele novom, a lijepo je znati da ni stari neće biti odbačen.